U prisustvu velikog broja pravoslavnih i katoličkih sveštenika i vjernika, večeras je u pravoslavnoj crkvi Svetog blagovještenja u Dubrovniku služen moleban za jedinstvo svih hrišćana. Prošle godine prvi put moleban je služen u Dubrovačkoj katedrali, a ove godine domaćin je bio hercegovački vladika Grigorije. Za nas, koji smo hrišćani, to je jako značajno, zato što mi znamo da postoji nejedinstvo među hrišćanima, nejedinstvo u vjeri, da postoji razlikovanje u učenjima i da također znamo da smo 11 vijekova bili zajedno i znamo tu zapovijest Hristovu koji nam je rekao da svi budemo jedno, da je to cilj hrišćanskog života. Ali isto tako znamo da mi ne možemo sad napraviti taj korak, biskup Dubrovački i ja kao biskup Hercegovački, nego jednostavno trebamo da napravimo onaj korak koji mi možemo, a to je korak da pokažemo da nešto dobro želimo. Ne znam da li je to nekad bilo prije, a vjerovatno su ljudi susretali, ali u ovom obliku najvjerovatnije nije. Biskup Dubrovački Mate Uzinić u svojoj besjedi istakao je važnost ekumenističkog dijaloga dvije hrišćanske crkve, koji treba da vodi većoj toleranciji među vjernicima, koja je utemeljena još Milanskim ediktom prije 1700 godina. Zahvaljujem na spremnosti i na otvorenosti da usprkos brojnim nacionalnim i političkim pitanjima koja opterećuju ekumenski dijalog među našim crkvama i u ovogodišnjoj molitvenoj osmini za jedinstvo kršćana nastavimo ujedinjavati naše molitve Bogu da bi naša prošlogodišnja molitva ponovno mogla biti molitva koju sa srcem izražavamo. Znamo da je ona u ovoj godini bila zasjenjena pogrešnim interpretacijama i bojimo se da će se to dogoditi i ovom ekumenskom susretu molitvi. No, ne možemo i ne smijemo, ne želimo odustati. Poslije molebana hercegovački vladika Grigorije u dvorani Ivana Pavla II. Samostana Svete Klare, sjedištu Dubrovačke biskupije, održao je predavanje Otvoreno o vjeri.